Grad Ogulin dodjeljuje priznanje za stvaralački rad monsinjoru magistru Tomislavu Rogiću. Monsinjor Tomislav Rogić rođen je u Senju gdje je završio osnovnu školu. Potom školovanje nastavlja u nadbiskupijskoj srednjoj školi u Zadru, a teologiju studira u Rijeci. Šestu godinu studija upisuje na Katoličkom bogoslovnom fakultetu u Zagrebu. Prva pastoralna iskustva dobiva kao župni vikar na Vežici u Rijeci. Potom je upućen na studij biblijske teologije u Rim na Papinsko sveučilište Gregorijanu. Po povratku sa studija obnaša dužnosti pastoralnog suradnika i župnika u Rijeci, a od akademske godine 1998-99. 12 godina predaje kao asistent magistar teoloških znanosti na Visokoj bogoslovnoj školi u Rijeci. Kada se 2000. godine odlukom Svetog oca Ivana Pavla II. Osniva nova Gospićko-senjska biskupija, monsinjor Tomislav Rogić imenovan je odlukom biskupa Mile Bogovića na visoku funkciju njegovog prvog suradnika generalnog vikara. Na toj dužnosti monsinjor Tomislav Rogić djeluje do 2004. godine kada je imenovan župnikom najbrojnije župe u biskupiji, uzvišenja Svetoga križa u Ogulinu i dekanom ogulinskim. Kao ogulinski župnik, Tomislav Rogić je u proteklih 8 godina u mnogome pridonio da se kroz razne vidove duhovne obnove, razina svijesti i odgovornosti prema bližnjemu, kroz karitativni rad, pomoć najpotrebitijim prema svom gradu i domovini, digne na najvišu razinu. Uz duhovni rad mnogo je radio i na obnovi crkvenih objekata, s velikom brigom o materijalnoj baštini grada Ogulina, obnavljajući crkve Svetog Jakova i Petra, crkvu Svetog Roka i Svetog Antuna Padovanskog u Hreljinu i mnoge druge crkve i kapelice. Svojim djelovanjem ostavio je pečat kao svećenik, suradnik i čovjek i zaslužio priznanje ovoga grada.